Dobro jutro. Danas radimo teleću koljenicu kao ispod peke. Za to nam je potrebno teleća koljenica, krumpir, majčina dušica, češnjak u granulama, mljevena crvena paprika, mrkva, korijen selera, luk, bijelo vino i mesni temeljac. U sjekač stavimo češnjak u granulama, mrvljeni sušeni ružmarin, mljevenu crvenu papriku, dodamo ulje, dodamo papar, i sve zajedno dobro izradimo. Zatim koljenicu na nekoliko mjesta zarežemo nožem da presiječemo tetive i kožu. Utrljamo je solju. Premažemo je pripremljenim umakom. Premjestimo u vatrostalnu posudu. Dodamo krupno navezan luk. I celer. Ulijemo mesni temeljac. Malo bijelog vina. I sve zajedno stavljamo u pećnicu zagrijanu na 150 stupnjeva. Nakon sat vremena koljenicu smo izvadili iz pećnice. Još malo je premažemo umakom. Preostali umak stavimo u zdjelu sa narezanim krumpirom i mrkvom. Sve zajedno još malo posolimo. Popaprimo. Dodamo još malo maslinovog ulja. Izmiješamo sastojke. I posložimo oko koljenice. Potrebi dolijemo još malo bijelog vina, mesnog temeljca, sve zajedno prekrijemo aluminijskom folijom i vratimo u pećnicu na 200 stupnjeva. I nakon još sat i pol vremena jelo je gotovo. Uz njega preporučam crno vino Frankovku i to je to. Dobar tek!